Svoj 9. rođendan Westgate Shopping City proslavio je uz pregršt zabavnog sadržaja za cijelu obitelj i vrtoglave popuste na poznatom late night shoppingu. Na trodnevnoj proslavi pronašlo se ponešto za svakoga, što je vikend učinilo još nezaboravnijim. Pa Westgate, zbog toga nam je najlakše tu doći, nema gužve nikad i super nam je. Zbog djece nam je lakše od dućana do dućana, ne moramo se skidati, oblačiti, stalno voziti, tako da volimo tu doći. Pa Westgate naravno. I tu mi je u blizini, tako da imam puno za djecu sadržaja, tako da evo, Westgate. Pa evo, sviđam se zato je malo sad za djecu, ako ovaj program pa onda je malo zanimljiviji, evo. Bar da se više mi za njih nego isključivo za mene radi tih igrona i to tako da. Pa usput nam je kad idemo tu prema Zagrebu pa stanemo i otićemo malo u igraonicu djetetome. Zabava je započela u petak u najvećoj dječjoj igraonici u Hrvatskoj, Kids Worldu, a svoja vrata otvorilo je i prvo hrvatsko dječje kino. Tijekom cijelog vikenda gledali su se zabavni filmovi u kojima su uživali i mlađi, a i oni nešto stariji. U zabavne igre, ples i druženje s mnoštvo veselih likova, najmlađi su uživali u pravom rođendanskom cirkusu. A za uspomenu su kući ponijeli šarene balone i nasmijane maske. A šta sad čekate? Šminkanje. I kako hoćete da vas teta našminka? Što biste htjela? Ja ću biti poni. Ja ću biti lav. I kako vam se sviđa ovo ovdje, ovaj kutak za djecu? Lijepo. Što je najbolje? Su bolje baloni ili šminkanje? Šminkanje. Išla sam u igraonicu i zabavljala sam se i upoznala sam si novu prijateljicu. Spider-Man. Zašto baš Spider-Man? Zato što sam ga želio. Dok su se djeca zabavljala i odrasli su pronašli svoju zabavu na rođendanskoj proslavi. Super popusti čekali su ih na late night shoppingu. Rođendansko slavlje nastavilo se u subotu uz puno zabavnog sadržaja, odličnih popusta na late night shoppingu i veliki besplatni koncert Lidije Bačić-Lile. Mali modni zaljubljenici prošetali su pod svjetlima reflektora na velikoj dječjoj modnoj reviji i dobili brojne poklone. Kad smo šetali. Jel voliš šopingirati u Westgate? Zašto? Zato onda dobijem neke stvari. Jako mi je bilo lijepo i najviše mi se svidjelo kad su svi pljeskali. Imala sam malo tremu prije, ali sve mi se to maknulo poslije. A najmlađe od 17 sati čekao nezaboravni rođendanski karneval i zabavna interaktivna predstava Cirkus je u gradu.
A rođendan nije rođendan bez torte, te smo od 18 sati zajedno s posjetiteljima kušali veliku rođendansku Westgateovu tortu. Nakon ukusne rođendanske torte, gledatelji su se zabavili uz plesače iz akrobatskog rock'n'roll kluba Bistra. Za još bolju atmosferu pobrinula se velika pjevačka zvijezda Lidija Bačić-Lile, a njezini hitovi Vino rumeno, Solo, Nezamjenjiva i brojni drugi zabavljali su nas do 21 sat. Jedva čekam izaći na pozornicu, ja obožavam pozornicu, ljude, pjesme, glazbu općenito, a drago mi je da Westgate znači slavi još jedan rođendan u nizu i pogotovo evo ja obožavam inače Westgate i za shopping općenito zato što je prvo ogroman i toliko ima dućana da jednostavno tu imaš sve na jednom mjestu i evo drago mi je da sam pozvana da uveličam ovaj dan. Kako vaš shopping inače izgleda? Koliko vremena provedete? Što najčešće kupite? Pa ja inače ne volim shopping, nekako kupujem po potrebi kad mi treba, ali stvarno nisam jedna od u biti tipičnih žena koja jedva čeka shopping, ja sam meni jednostavno ne volim i općenito i gužve i to, ali često znam i malo preko interneta naručivati tako. Nakon koncerta vesela Lidija pridružila se svojim obožavateljima, koji su nestrpljivo čekali u redu za fotografiju s Lile. Uz sav rođendanski sadržaj obavili smo i odličan shopping na late night shoppingu do 22 sata. Svoja vrata otvorili su i brojni novi dućani. Od sada možete uživati u bogatom asortimanu najvećeg teri dućana u Hrvatskoj, nakon čega okusite najbolji kebab iz Ali Kebaba u prizemlju Westgate-a. Volim kupovati zato što, ne znam, to mi je nekako za opuštice i pogotovo s mamom, onda biramo odjeću i tako. Pa sve nam je na jednom mjestu, volimo late night, njihove nove tjedne ponude, uglavnom zadovoljni smo. Pa u principu nama je Westgate trgovina za po doma, kako bi to mi nazvali, jer smo ovdje iz okolice, pa onda sve što trebamo u principu dođemo ovdje kupiti. Pa kao prvo blizu mi je, jer živim u Zaprešiću, tako da mi se isplati doći. Moram priznat, došli smo na blef, nisam uopće znala da je rođendan, ali dobro je, odlično, evo i popusti i sve, tako da zadovoljna u svakom slučaju. Dolazim evo sad sam došla u CA, minus 25%, inače dođem po igračke, cipele ovdje, tu i tako. Zamamni mirisi privukli su nas i u nedjelju 11. studenog na rođendansku feštu u Westgate Shopping Cityu, gdje je od 16 sati poznati kuhar Tomislav Špiček pripremao ukusni rođendanski ručak. Jako dobro. Znate da sam se iznenadila s obzirom da je to kaša ječmena i grah i kuruza i ne znam, sumnjivo mi je bilo, ali izvanredno. U principu smo iznenađeni, je stvarno kombinacija je koju inače u nekim čušpajzima baš i ne volimo, ali je bilo odlično, stvarno je odlično, a i dečki su rekli da je baš fino. Odličan, iskreno nikad ne bi mi palo na pamet kuhat zajedno kukuruz, ječam i to sve, ali fantastično. Evo ga, odlično. Na Špičekovoj kuhači kuhali su i posjetitelji, a najsretniji su se okušali u kuharskom natjecanju Zakuhaj protivniku i osvojili vrijednu nagradu.
Koja je tajna dobre palačinke, vaše palačinke? Pa ja, najobičnije domaće naše, kako smo naše bake radile. Niš posebnoga nege i nema posebnog. Da. Ali dodavali ste koricu? Vanili, šećer, jamnicu, recimo mlijeko, malo soli, obavezno ja u svako tijesto soli stavim malo i to je to. I malo ovog smo stavili mlijeka, jel? I niš drugo, vanili, šećer, jedan malo ribane, limunove korice malo, da. Hvala lijepo, zahvaljujem se, potrošit ću ga, kaj ću drugo sad? Nešto bomo našli. Westgate je omiljeni centar šopinga i zabave za cijelu obitelj. Pa dok su odrasli šopingirali, mališani su od 17 sati uživali u zemlji slatkiša uz mađioničarsku predstavu, face painting i brojne zabavne sadržaje. Radili smo krune i gledali smo čarobnjaka. Koja ti je bila najbolji njegov trik? Kad je obojao šal i knjigu. Prvo sam nešto jela, onda sam došla tu malo raditi krunu i onda sam gledala predstavu i sad idem malo van pa ću se vratiti. Novostima iz Westgate-a nikad kraja, jer su svoja vrata otvorile i brojne druge trgovine, Perkasa i Shoe Selection. A za odmor od odličnog šopinga, tu su novootvorena palačinkarnica Bake & Roll, Rock & Ball Kuglana, multimedijalna knjižara AB Bookshop, Burger Bar i naravno prvo hrvatsko dječje kino u najvećoj dječjoj igraonici Kids Worldu. Evo, zaista je tu bilo puno novosti koje je ponudio ovaj 9. rođendan Westgate-a. Nastavljamo naravno u zabavnom tonu i do kraja godine gdje nas očekuju brojne zabavna događanja povodom evo nadolazećih blagdana. Tako da nadam se da se vidimo u Westgate-u ponovo. Westgate-ovo rođendansko slavlje priveli smo kraju, ali ne brinite jer vidimo se već u utorak na još jednom Westgate shopping utorku uz super popuste i nezaboravnu zabavu. A najsretnije ćemo nagraditi Westgate poklon bonom od 500 kuna. Rođendanska proslava nije gotova, tako da evo sljedeće što nam se bliži je rođendanski West shopping utorak gdje vas čekaju rođendanski popusti tokom cijeloga dana. Za sve oni koji možda nisu ulovili dobre prilike na late night shoppingu, tu je nova prilika, West shopping utorak, 13.11. dođite i shoppingirajte. A kao i svaki rođendan i rođendan Westgate-a nije mogao proći bez lijepih želja. Westgate, sretan ti rođendan! Sretan rođendan, Westgate. Sve najbolje želimo Westgate-u i samo nek nastave. Sretan rođendan Westgate-u! Još narednih 99 vam želimo. Pa evo, sretan rođendan našem Westgate-u, 9 godina se družimo, sa Westgate-om kupujemo i mislim da je u svakom slučaju jedna divna lokacija za sve Zagrebčane, a i daleko okolo šire. Sretan rođendan Westgate-u! Westgate-u želim sretan 9. rođendan i doživio ih još mnogo.